I evo nas u dnevnom pregledu Kriptoversa. Iza nas je još jedan za kripto turbulentan tjedan, jedan koji su obilježila dva potpuno suprotna narativa. S jedne strane, nova eskalacija sukoba između SAD-a i Irana, i s druge, one pozitivne, bolji od očekivanih podaci o američkoj inflaciji koji su donijeli optimizam na financijska tržišta i Bitcoin pogurali iznad 65K. A mi vam danas između ostaloga donosimo. CPI i PPI inflacija pozitivno iznenadile. Fed gotovo sigurno neće dizati kamate ovog mjeseca. ETF-ovi drugi tjedan zaredom završili u plusu. Larry Fink vrlo optimističan za kripto u sljedećih 12 mjeseci. Strategy privremeno zaustavlja kupnje BTC-a, ali čelnici poručuju dugoročno ne odustajemo od Bitcoina. Plan B tvrdi vrh od $126.000 nije bio kraj ciklusa. Njegova meta za BTC oko $500.000. Registrirajte se na Coinbase i osvojite 15 eura bonusa. Nemojte riskirati s Mika nelicenciranim burzama. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Dakle, sukob između SAD-a i Irana ponovno se rasplamsao i za sada nema znakova da bi uskoro moglo doći do deeskalacije. No opet, to se promijeni preko noći. Nastavak puškaranja, kojem valjda nitko osim jednog aktera ne vidi smisao, uzdrmao je kripto tržište i s najviše trotjedne razine od $65.500, na koliko je skočio u srijedu, gurnuo Bitcoin prema 62K. No za razliku od prethodnih geopolitičkih kriza, ovoga puta investitori nisu pokazivali znakove panike i BTC se vrlo brzo vratio na oko $64.000, pokoliko se trguje u trenu snimanja ovog videa, što govori da tržište doista možda postaje otpornije na eksterne šokove. Naravno, svaki novi napad i dalje izaziva kratkoročne reakcije, ali one su sve pliće i sve kraće traju. Drugim riječima, investitori više ne prodaju panično pri svakoj novoj naslovnici iz Irana. I to je dobro, jer bi ako bikovi ponovno pokušaju napad na razine 65 do 66K, proboj mogao voditi prema sljedećem logičnom cilju, a to je područje oko $70.000. Naravno, eventualnu korekciju prije nastavka uzlaznog trenda nikako ne treba isključiti, ali na umu se mora imati da je ovaj tjedan donio jedan važan vjetar u leđa kripto tržištu kroz makropodatke iz SAD-a. Naime, nakon što je utorak ispis indeksa potrošačkih cijena ili CPI-a za lipanj pokazao pad od 0,4% mjesec na mjesec, što je, uzgled budi rečeno, najveći mjesečni pad od travnja 2020. a na godišnjoj razini se spustio na 3,5%, dok su prognoze bile 3,8%. Pozitivno je iznenadio i PPI, dakle indeks proizvođačkih cijena, dan kasnije. PPI inflacija iznosila je 5,5%, što je znatno niže od prognoza koje su govorile o 6,2%. Ovi su podaci donijeli znatno olakšanje na tržište, s obzirom da je sada gotovo sigurno da federalne rezerve neće ići u dizanje kamatnih stopa na sastanku svog odbora za otvoreno tržište ili FOMC-a krajem ovog mjeseca. No to naravno ne znači da je problem inflacije nestao, pogotovo ako se sukob na Bliskom istoku nastavi produbljivati i cijena nafte nastavi rasti. Dakle, jedno ili dva dobra inflacijska izvješća ne znači da je posao Feda završen. Ali u svakom slučaju, ovi su ispisi bili i više nego dobrodošli. Jer sudeći prema nastupu predsjednika federalnih rezervi Kevina Warsha u Kongresu, gdje je između ostaloga izjavio da će inflacijski rast u posljednjih 5 godina biti stvar prošlosti, te da trenutni postav Feda dijeli rezolutnu posvećenost da osigura stabilnost cijena, čini se da ova garnitura neće imati nikakvih problema s podizanjem kamata ako će to biti potrebno. Unatoč tome što je Warsh bio kandidat Bijele kuće koja, znamo, želi oštro i brzo spuštanje stopa. A pozitivnije raspoloženje na tržištu dobilo je i potvrdu kroz rezultate spot BTC ETF-ova. Oni su drugi tjedan zaredom završili u plusu, a uz to je dodatni optimizam unio i Larry Fink, prvi čovjek BlackRocka koji stoji iza najvećeg BTC ETF-a. Fink je tako izjavio da je vrlo optimističan u pogledu kripto tržišta tijekom sljedećih 12 mjeseci, te smatra kako je razdoblje pretjeranog leveragea uglavnom iza nas. Ponovno je naglasio kako tokenizaciju vidi kao jednu od najvećih financijskih revolucija koje tek dolaze. A kad smo već kod optimizma, oglasio se i Plan B, pseudonimni autor poznatog stock to flow modela
koji predviđa rast Bitcoina kroz cikluse. Prema njegovom mišljenju, vrh od $126.000 koje smo vidjeli prošle godine nije bio završetak ovog ciklusa. Naprotiv, smatra da se Bitcoin još uvijek nalazi usred višegodišnjeg bull marketa, te da između 2026. i 2028. godine i dalje postoji potencijal za rast prema ciljenoj cijeni od oko $500.000. Naravno, pritom upozorava da su kratkoročne korekcije sasvim normalne i da ih investitori ne bi trebali miješati s krajem ciklusa. Tu se konkretno dotaknuo realizirane cijene koja trenutno iznosi $53.000. Radi se o prosječnoj nabavnoj cijeni svih bitcoina na tržištu, pad ispod koje do sada je uvijek označio dno ciklusa. A ključna poruka plana B ostaje ista kao i proteklih godina, a ta je imajte strpljenja. A partner Cryptoversa je postao Coinbase. Ako ste u kriptu već neko vrijeme, znate da danas nije dovoljno samo kupiti određeni token ili coin, jednako je važno gdje i kako upravljate svojim digitalnim sredstvima. Coinbase je jedan od najpoznatijih kripto ekosustava i jedno od najtrgovanijih mjesta za kupnju, prodaju i upravljanje kriptovalutama. I ono što je sada najvažnije, Coinbase Luksemburg posluje pod MiCA regulacijom. Dakle, nema ograničenja trgovanja ili bilo kakvih limitacija korištenja. Ono što Coinbase izdvaja od većine konkurenata jest što je napravljen za različite razine korisnika. Ako ste tek na početku, aplikacija je jednostavna za korištenje. Možete istražiti više od 300 kriptovaluta, postaviti automatske kupnje, odnosno recurring buys, i postupno graditi svoj portfelj kroz vrijeme. Za korisnike koji imaju više iskustva, postoji napredni način trgovanja s dodatnim alatima, uključujući napredne grafikone i mogućnost detaljnijeg upravljanja transakcijama. Za korisnike pak koji aktivnije trguju postoji i Coinbase One, pretplatnički model koji kod jednostavnih kriptotrgovanja može omogućiti 0 trading naknada unutar određenih limita, dok se spread i dalje primjenjuje. Ekosustav uključuje i self-custodial wallet za upravljanje vlastitim kriptom, kao i Coinbase Visa karticu za korištenje kripta u svakodnevnom životu. Ovdje moram navesti da Visa kartica nije MiCA regulirana, te ju vode Coinbase-ovi partneri. Ako još nemate Coinbase račun, novi korisnici mogu ostvariti bonus od 15 € nakon registracije i ispunjavanja potrebnih koraka, a link za registraciju se nalazi u opisu ovog videa. Dakle, iskoristite priliku, registrirajte se na Coinbase i uzmite tih besplatnih 15 €. A naravno da ni ovaj tjedan nije mogao proći bez bitnih vijesti i strategija. Izvršni direktor Phong Le potvrdio je kako tvrtka nema namjeru odustati od kupnje Bitcoina. Međutim, nove kupnje privremeno su zaustavljene, dok njihove povlaštene dionice STRC ili Stretch ponovno ne dosegnu nominalnu vrijednost od $100. Podsjetimo, Strategy je nedavno prodao dio svojih Bitcoin rezervi, što je kod mnogih izazvalo zabrinutost. No iz tvrtke poručuju da je riječ isključivo o upravljanju likvidnošću i jačanju bilance, a ne o promjeni strategije. Što više, Le je rekao da bi ozbiljnije probleme s dugom vidjeli tek kada bi Bitcoin pao prema području između 8 i 10 tisuća dolara. A to se valjda neće dogoditi. Drugim riječima, uprava i dalje vjeruje da je dugoročni rast BTC-a daleko izgledniji scenarij od ozbiljnog i dugotrajnog medvjeđeg tržišta. S obzirom na ovaj zaokret Strategy-a, koje je do nedavno promovirao mantru da nikada neće prodavati, bit će zanimljivo pratiti kako, kada i koliko će Bitcoina kompanija bacati na tržište tijekom sljedećeg bull marketa. A na regulatornom planu i dalje je u fokusu američki Clarity. Sljedeći bi tjedan prema najavama trebala biti objavljena ažurirana verzija prijedloga tog krovnog kripto zakona, a prema nekim izvorima moglo bi čak doći i do usvajanja u Senatu. Treba biti iskren i reći da ovo zvuči prilično nategnuto, posebice s obzirom na zahtjeve demokrata da se u Clarity uključe etičke odredbe koje bi priječile, između ostalih, predsjedniku SAD-a i njegovoj obitelji da mešetare digitalnom imovinom, a znamo koliko oni to vole. No, treba reći kako se prvi stanar Bijele kuće u četvrtak sastao sa republikanskim senatorima koji su ga možda, samo možda, nagovorili na nekakav kompromis. Više će biti poznato sljedeći tjedan.
Kada bi tome bilo tako, bio bi to ogroman katalizator za kripto tržište, jer bi usvajanje Claritya sasvim sigurno otvorilo vrata milijardama dolara institucionalnog kapitala. A da je Wall Street zainteresiran, jasno je iz investicija koje se događaju unatoč trenutnom izostanku regulatornog okvira. Posljednja je bila injekcija od $400 milijuna u Crypto.com market makera Citadel Securities, čime je vrijednost ove burze sada procijenjena na $20 milijardi. Investicija označava prvu rundu institucionalnog financiranja ikada za Crypto.com. I zato je Clarity toliko bitan, jer TradFi divovi žele ući u svijet digitalne imovine, ali za većinu je ipak preduvjet jasan zakonski okvir. Jednom kada Clarity dođe, a valjda će doći, doista bi moglo doći do poplave kapitala u kripto. A ako pogledamo prema altovima, tjedna izvedba je prilično šarolika. Moramo se dotaći onog najvećeg altcoina koje je u 7-dnevnom plusu 2,8% sa cijenom od $1844. Zapravo za očekivati je možda bio i veći rast s obzirom na eksplozivno lansiranje Robinhood Chaina na Arbitrumu ovog mjeseca. No, Robinhood je ponovno otvorio pitanje koje se povlači pa sada već godinama. Hoće li sav taj rast Layer 2 Ethereum blockchainova dugoročno povećati i vrijednost Ethera ili će najveći dio ekonomske koristi i dalje ostajati na sekundarnim mrežama? No, ovdje treba reći da je pokretanje Robinhood Chaina prilično specifično. Za razliku od prethodnih roll-upova koje su izgradile kripto nativne tvrtke, ovu je mrežu razvila javno kotirana maloprodajna brokerska kuća s desecima milijuna klijenata, a za podršku tokeniziranim dionicama i drugoj imovini iz stvarnog svijeta. Doduše, trenutno su mrežu preuzeli mimovi. Ali, ako Robinhoodov model uspije, mogao bi potaknuti banke, brokere i upravitelje imovinom da izgrade vlastite L2 mreže i time učvrste Ethereum kao zadani blockchain za TradFi. No, s druge strane, tu je to pitanje financijske koristi za Ethereum. Naime, Ethereum je često kritiziran zbog svoje odluke o smanjenju naknada za L2 platforme kao načinu poticanja adopcije i postizanja mrežnih učinaka. Da to stavimo u perspektivu u ovom slučaju, iz ARK Investa su objavili da je Robinhood Chain ostvario prihod od $816.000 u prva 2 tjedna lansiranja. Ethereum je od toga ostvario samo $4.400 zarade. I bilo bi to sve za danas. S Ethereumom smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!